između koalicije i sastanka sa kosovskom predsjednicom Vjosom Osmani. Kratka informacija o onome što je danas bila tema i što su bile teme rasprave na sastanku parlamentarne većine. Najprije izvijestili smo naše partnere o tome da se jučer iz Izraela vratilo 69 hrvatskih državljana, da se danas očekuje dolazak još 106 hrvatskih državljana, da su veleposlanstvo, Ministarstvo vanjskih i europskih poslova u stalnom kontaktu i da vode računa o povratku, a i o sigurnosti naših državljana. Za sada, bez obzira na ovu veliku eskalaciju, nemamo nikakve podatke koje bi govorili da je bilo tko od naših državljana na bilo koji način ozlijeđen ili ugrožen, što je s obzirom na okolnosti itekako dobro. Što se tiče rebalansa proračuna, predstavili smo partnerima konture rebalansa, dakle što se tiče rashoda, idemo sa 28,1 milijardu na 29,3 milijarde eura. Glavni razlozi su povećani rashodi kada je riječ o sredstvima potrebnima za potres, kada je riječ o sredstvima vezanim za paket mjera koje je vlada donosila, kada je riječ o sredstvima za plaće i kada je riječ o sredstvima za mirovine. Dakle, to je onaj osnovni okvir i osnovni razlozi zbog čega vlada ide u ovaj rebalans. On će biti na vladi u četvrtak, a bit će raspravljen u dogovoru s predsjednikom Hrvatskoga sabora idućega tjedna. Što se tiče razgovora sa sindikatima, dakle, u međuvremenu su nas i ministar Piletić i ministar Primorac izvijestili o razgovorima koji su vođeni jučer, koji su bili u biti vrlo dobri i konstruktivni, i važno je da javnost ima na umu cijeli hodogram aktivnosti kad je riječ o povećanju plaća u državnim i javnim službama u sljedećih nekoliko mjeseci. Prvo, siguran sam da ćemo zajedničkim dogovorom postići dogovor oko rasta osnovice plaće, kao što je to bilo i prošle godine, i da ćemo to učiniti u sljedećim tjednima uz dobru volju i želju i vlade i sindikata da se nađe obostrano prihvatljivo rješenje. Isto tako vjerujem da ćemo se dogovoriti i oko povećanja iznosa božićnice, dakle, najprije osnovica, pa božićnica. Potom, vlada će u međuvremenu u drugo čitanje poslati zakon o plaćama u državnim i javnim službama koji će se usvojiti, koji će stupiti na snagu u siječnju. Vlada će jednako tako donijeti i dvije uredbe koje će sadržavati koeficijente, jedna za državne službenike, druga za javne, te će nakon povećanja osnovica, povećana božićnica na snagu stupiti zakon koji će se također reflektirati na plaće zaposlenika. Također, od 1. siječnja imat ćemo na snazi i paket zakona koji se odnose na poreznu reformu, koji će također dovesti do povećanja plaća. I u konačnici, po prvi puta ćemo sa sindikatima dogovoriti odgovarajući iznos kad je riječ o uskrsnici. Dakle, u 5 navrata u sljedećih nekoliko mjeseci doći će do povećanja primanja zaposlenika u državnim i javnim službama. I zato je važno da je ovaj sastanak jučer sadržavao i pregled povećanja plaća u bilanci našeg mandata u zadnjih 7 godina, a osobito u odnosu na inflatorne pritiske, dakle realan rast plaća, a s druge strane dobru volju, kao što to radimo u duhu partnerstva i suradnje, sa sindikatima da se takvo partnerstvo i takva suradnja nastavi i kad je riječ o pregovorima o osnovici, a osobito kada je riječ o povećanju plaća na temelju novog zakona o plaćama u državnim i javnim službama. To je što se tiče razgovora sa sindikatima, idući krug razgovora predviđen idući petak i konzultacije ćemo naravno nastaviti na tu temu. Također, razgovarali smo i o konferenciji o razminiranju Ukrajine, koja počinje sutra. Činjenica da potpredsjednica vlade Sviridenko zbog nekih tehničkih problema u prijevozu i kasnije bio razlog zašto smo pomakli koaliciju sa 16 sati na 12, jer ona kasnije će biti u jedinom mogućem prozoru vremenskom kada je slobodna, baš u trenutku kada je trebala biti koalicija. Biće 35 zemalja, očekujemo
potpisivanje memoranduma o razumijevanju između Hrvatske i Ukrajine u pogledu razmirenja, dakle transfer našega znanja, a isto tako očekuje se i predstavljanje strategije za razminiranje kao i mogući doprinosi za financijsku snagu Ukrajine u procesu razminiranja.